Dobar dan, poštovani gledatelji. Nakon što je prije nešto više od godinu dana uzgoj lipicanaca u Hrvatskoj stavljen na UNESCO-ov reprezentativni popis nematerijalne baštine čovječanstva, ergeli lipicanaca Đakovo i Lipik danas je i svečano dodijeljena UNESCO-ova povelja. Predstavnicima ergele uručili su je ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek te predsjednik vlade Andrej Plenković, a koji je ustao prije sjednice Savjeta za Slavoniju i Baranju u Đakovu obišao još nekoliko lokacija. Priznanje od strane UNESCO-a nam donosi puno drugih mogućnosti vezano i za europske projekte i za dobivanje dodatnih bodova u raznim nominacijama, a je naravno predstavlja i određeni potencijal u turističkom smislu. Znamo da postoji jedan veliki dio turista, dio turističke branše koji obilazi samo destinacije koje su pod zaštitom UNESCO-a i koje imaju veze s UNESCO-om, tako da evo sad praktički i mi se nalazimo kao dio toga. Ova ergela koja je prekrasna, to se vidi, je dala svojevrsni dodatni doprinos bogatstvu onoga što Đakovo kao srce Slavonije nudi. A meni je drago da smo kao država i kao vlada pomogli da se ona upiše u UNESCO-vu baštinu. Mi ćemo nastaviti i dalje i sa financijskom potporom ergeli, sa vašim projektima, sa ulaganjima, vezanima i za uzgoj i za infrastrukturu i siguran sam da će brojni posjetitelji Slavonije rado sada i sa ovim novim reputacijskim elementom, a to je lista UNESCO-ove nematerijalne baštine, itekako odlučiti za posjet Đakovu. Vukovarci bi za koju godinu mogli imati jeftinije grijanje. S obzirom na to da se grad nalazi na rubnom dijelu nekadašnjeg Panonskog mora, u njemu se krije veliki geotermalni potencijal. A korak prema iskorištavanju ove energije je projekt Čista energija za Vukovar vrijedan više od 200.000 eura, koji je danas na početnoj konferenciji predstavljen javnosti. Riječ je o jednom od ključnih strateških projekta na području grada Vukovara. Radi se o pripremi tehničke dokumentacije za iskorištavanje geotermalnog potencijala na području grada Vukovara. Ukupna vrijednost projekta je gotovo 260.000 eura, od čega 217.000 eura je sufinancirano iz raznih fondova, znači od Lihtenštajnskih fondova do nacionalnih programa. Kad pričamo o iznosu sufinanciranja, pričamo o iznosu od 83,70%. Ono što bi kroz ovaj projekt trebali dobiti, a to je analiza stanja te potrebno projektno-tehničke dokumentacije koje su nužni preduvjet za izgradnju prve bušotine. Došli smo do saznanja da na našem području grada Vukovara imamo potencijala za geotermalne izvore koji se mogu koristiti u budućnosti, kako je već rečeno, što je najbitnije za grijanje višestambenih objekata na području grada Vukovara, koje bi znatno olakšalo, odnosno benefit dodatni za naše sugrađane, pogotovo u Borovu naselju gdje su kompleksi više stambenih objekata. Isto tako prednost nam je što imamo razvijenu mrežu i to u izrazito dobrom stanju samoga grijanja na području grada, tako da sa minimalnim ulaganjima, sa budućim, ajmo reći, geotermalnim vodama ćemo imati, pod navodnicima, besplatno grijanje. Muzej likovnih umjetnosti u Osijeku konačno bi trebao krenuti u obnovu. Veliko su to vijesti u ovoj slavljeničkoj godini u kojoj obilježavaju 70. obljetnicu, a tijekom radova neće stati s izložbama koje će postavljati u zamjenskim prostorima diljem grada. Najprije će se ići u energetsku obnovu, no prijavit će se uskoro i na natječaj za financiranje unutarnjeg opremanja. Tako da će i grijanje se promijeniti, ono će biti sa tim podizačima temperatura, dakle u cilju štednje. Uštede ćemo učiniti u području dalje primjene i proizvodnje energije, tako da ćemo imati te solare koje će participirati onda u ovom grijanju. Izolacija zidova, promjena štolarije i tako. Dakle, idemo ka tome da budemo štedljivi, da pokažemo primjerom kako se treba ići u sutrašnjicu sa tim svim uštedama, a dodatno ćemo, bila je opcija unutar tog projekta da napravimo električnu punionu čak za automobile ili bicikle. Mi smo izabrali bicikle.
José Boto novi je sportski direktor NK Osijeka. Klub je to službeno objavio na svojoj stranici kako je portugalski stručnjak preuzeo funkciju u NK Osijeku koja bi trebala biti u sljedeće 2,5 godine. Od Portugalca koji je poznato svjetsko ime u nogometnim vodama se ne trebaju očekivati čuda, ali planski posao s ciljem i strategijom razvoja igrača i pojačavanja momčadi u budućnosti sasvim sigurno da. Hoće li NK Osijek u njemu dobiti veliko pojačanje, trebao bi pokazati možda tek sljedeći ljetni prijelazni rok. Stigli smo do prognoze vremena. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano, ujutro mjestimično uz maglu, vjetar će većinom biti slab jugozapadni i južni. Jutarnja temperatura će se kretati između -8 i -5, a najviša dnevna od 0 do 3 Celzijeva stupnja. U nedjelju će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja, ujutro ponegdje uz maglu ili niske oblake. Vjetar slab južni smjerova. Jutarnja temperatura između -8 i -5, a najviša dnevna ponovno od 0 do 3. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.